Naime, naš admiral Davor Domazet Lošo, evo, pozdravite ga ovdje, on je već mahnuo. Radi se o našem čovjeku, našem učeniku iz naše gimnazije, poznatom vojnom strategu, vojnom zapovjedniku iz Domovinskog rata i tako dalje, publicist. A ja bih sada naveo što se rijetko navodi i znanstveniku. Ono što ćemo večeras čuti je inkorporirano u taj znanstveni fokus gdje se bavi ne samo tezama i teorijama, nego posjeduje i određene dokaze koji korespondiraju sa suvremenim pogledima na naš narod, na naš hrvatski narod. Do sada smo svi znali, evo da nas bilo koga ovdje upita odakle su došli Hrvati, mnogi će reći evo došli su iz Irana i etnonimi i toponimi na to ukazuju, nabrojeće ovo, ono, došli su preko Sueskog kanala, došli su preko Baltika, iza Karpata i tako dalje. Međutim, evo prvi put se kod nas javljaju teze, zapravo teza ta da to nije istina, da su Hrvati starosjedilački narod, da su Hrvati izravni potomci ono kojeg mi znamo vječnog naroda koji je obitavao na ovim prostorima Ilira i da smo po tome specifični, a da su nam drugi to nametnuli, kako admiral reče, iza Berlinskog kongresa 1915. godine, da bi onda vješti Austrijanci sa svojom diplomacijom prihvatili šta ima taj narod onda i radi tu, bolje da nestane s tih prostora, a da ne govorim one obskurne misli, recimo Karla Marksa o ovom dijelu jugoistočne Europe. Ja namjerno ne govorim, niti želim govoriti o Balkanu, Balkan je nešto drugo. Da je kod nas toliko, nažalost, u Hrvatsku podijeljenost po ideološkom osnovi, to uvijek je bilo, ali je vrlo loše da je to po stranačkoj, gdje se očituje sve skupa ta podjela na hrvatsko nacionalno biće, a ova bi knjiga je napisana da se upravo to preskoči. Jer su vremena takva da se moraju dobro razmisliti gdje će svijet, jer je velika pogibelj tu. Naime, ovu knjigu, kao što profesor reče, ona nije slučajna, niti može biti slučajna, jer je mnogo teorija, poglavito od tim Slavenima, koje nikada nije bilo nikakvih doseljavanja Slavena, i danas mi živimo vremena zablude. Ti takozvani Slaveni morali ti imati čvrstu političku organizaciju sa karizmatičkim vođom, jer je to takav sustav mora biti. Kraljem, carem ili nešto slično, razvijenu poljoprivredu, visoki kulturni doseg, prepoznatljivu vjeru i organiziranu snažnu vojsku. I onda bi takve bitke bile zabilježene. A ti napadaš Ilire koji je ratnički narod. A te u povijesti nikakve bitke nigdje nije zabilježeno. Što je nemoguće. Ako su sve bitke zabilježene, jedino ta nije zabilježena. Takav narod iz Karpata nije postao, ako nije postao, da se ove takvih razmjera nije ni bilo. Jednostavno zaključak, ne treba puno govoriti u vrijeme.